već jedno ludo jutro na tržnici. Sve je spremno za početak Europskog tjedna sporta u Osijeku. Evo i naletio sam na Marka Kutlišu iz Taurus Strength and Conditioning. Pa ću ga zapitati ili upitati jednu stvar. Koje vježbe pripremio za večeras? Dobro, čekaj pa. Večeras smo pripremili uglavnom bodyweight vježbe sa vlastitom težinom, pošto nemamo puno rekvizita, nismo znali očekivan broj ljudi, a i bit će puno ljudi, tako da bi bilo jako teško imati rekvizite za sve, tako da večeras vježbaju samo sa vlastitim tijelom. Se sve te vježbe mogu i kod vas u Taurusu odraditi? Naravno da se mogu sve kod nas u našem centru odraditi, plus mnogo drugih vježbi sa rekvizitima i razno. I svi su pozvani u Taurus. Naravno.